dan. Ostatak noći i dan donosi nastavak oblačnog vremena kako nas je pratilo i danas. U istočnoj i srednjoj Bosni sa dolaskom hladni front iz zapada slabit će i vjetar. Temperature visoko iznad prosjeka za ovo doba godine. Od 11 izvorniku 18 u Konjicu. U Sembiri i Posavini oblačno sa padavinama. U jutarnjim satima pljuskovi koji će puhaće umjeren vjetar. Prognozirana temperatura za ovu je 10, samo će doboj biti za stepin topliji. Na zapadu i sjeverozapadu BiH slabljenje padavina i južnog vjetra koji je napravio dosta štete u većem dijelu zemlje. Temperature od 9 u Velikoj Kladuši i Cazinu do 13 u Jajcu. Kišni oblaci će se zadržati i iznad Hercegovine, pa će i tu padati kiša tokom cijelog dana. Najtopliji će biti Mostar sa 22 stepena. U Hrvatskoj kišovito. Razvedravanje je moguće u srijedu samo u Zagrebu. U Srbiji nestabilno do posljednje sedmice kada je moguće više sunčanih razdoblja. Slične vremenske prilike prognozirane su i za gradove regije. Temperature će biti u padu. Dragi gledaoci, ne zaboravite sutra pogledati premijerno izdanje vremenske prognoze u novom terminu, tačnije u 12 sati. Hvala na pažnji i doviđenja do sutra.